U Republici Srpskoj sutra ujutru i prije podne bit će oblačno, vrijeme sa kišom u zapadnim, jugozapadnim i južnim krajevima, uz ponegdje obilnije padavine, a u ostalim krajevima uglavnom suvo. U drugom dijelu dana padavine se šire ka istoku i do večeri kiša će zahvatiti sve krajeve. Doći će do pada temperature, međutim neće biti hladno, duvaće slab do umjeren vjetar. Temperatura danas kretala se od 8 do 13 stepeni, sutra jutarnja će biti od 4 do 9, dnevna od 6 do 13. U četvrtak će preovladavati oblačno i hladnije vrijeme, mjestimično i povremeno sa slabom kišom, ponegdje tmurno na višim planinama, na istoku i slabim snijegom. Dnevna temperatura bit će od 5 do 12 stepeni. U petak pretežno oblačno i hladnije vrijeme sa kišom povremeno, na planinama snijeg, a temperatura od 3 do 9 stepeni. U subotu se zadržava slično vrijeme, pretežno oblačno i tmurno, ponegdje sa slabom kišom, na planinama slab snijeg i temperatura od 2 do 7 stepeni Celzijusa.